Kada je nacrtao prvi rad u osnovnoj školi, učiteljica je uvidjela talenat kod Nikole Cvijanovića Panića, koji se još tada izdvajao od druge djece. Vrijeme je odmicalo i on je samo usavršavao svoje slike, iako je ponekad nailazio na prepreke koje je svojim umijećem u crtanju lako prevazilazio. Ja sam nacrtao konje, koji su inače moja inspiracija i ona, bilo je to ocjenjivanje taj dan i ja sam došao predavanju, izložio svoj rad. Ona je rekla, ovo nisi ti crtao, nacrtaj mi još trećeg na stranu, ostale baš onako mjesta baš za još jednog. Ja sam nacrtao i tu pred njom i onda je ona povjerovala da sam ja to radio. I poslije ono nije bilo problema, jeste možda još jednom u osmom razredu, kada sam isto pred tabom mogu da crtam svoj rad, jedan, i mislim ono, kredom, ali to uspjelo i povjerovala me, poslije nije bilo nikakvih problema. Svoj talenat smatra darom od Boga, iako članovi porodice također imaju smisla za umjetnost. Nikola uglavnom crta portrete i kaže da nije lako, potrebno je strpljenje i preciznost. Što se tiče mog rada, to obično krenem znači od glave, od jednog ćoška kako bi krenuo i onda poslije kosa, oči, usta, nosi. Stvarno potrebno je dosta vremena, sve to opet, kažem, zavisi od fotografije, od detalja, od lica koji se nalaze na fotografiji, ali eto, za 2-3 dana to može da bude gotovo, opet sve zavisi do mene, do moje energije, da li sam umoran, da li nisam, ali eto, obično radim nekad danom od 1 pa do 10 na večer. Najviše ga fasciniraju oči i zubi na liku osobe koju crta, što ga tjera da posebnu pažnju posveti tome. Kao i mnogi umjetnici, i on je suočen sa određenim poteškoćama jer nema adekvatan materijal za rad, pa nerijetko naručuje iz inostranstva. Nikola kaže da se od umjetnosti ne može živjeti u današnje vrijeme, zato ovo smatra hobijem. Ja sam završio srednju medicinsku školu za farmaceutskog tehničara prošle godine. Mislim, nisam imao nikad prilike da se fokusira toliko na ove radove, jer to su bila škola i obaveze. Jesam, ono, uvijek sam to stvarno volio i da mogu da samo da se bavim ovim, da živim od ovoga. Svakako bi da bi samo radio ovo, ne bi nikad ništa više drugo, ali međutim, pošto ovo je samo kao hobi, ogromna ljubav, i to bi svakako uvijek radio pored svog posla koji će mi biti, znači, neko zanimanje u životu, ali ovo, mislim, ostaje uvijek za izdvojeno slobodno vrijeme koje imam, uvijek ću iskoristiti da radim, da se usavršavam, jer stvarno ima još dosta da se uči. Ipak on je svoje radove doveo do savršenstva, rekli bi kritičari, ali skromno naglašava da čovjek uvijek može otkriti nešto novo i raditi na sebi. To je smisao umjetnosti koja nikada nije dovoljno istražena. Svakako da ću se probati još i drvenim bojicama, samo što je to veoma skupa metoda, jer i bojice koje se nabavljaju tu su obično neke bojice iz inostranih zemalja, kojima je cijena baš jako visoka i treba tu isto dosta da se radi, da se usavrši, da to bude onako baš jako dobro, ali druge metode se olovkom i bojicama ne bi nikad upotrijebio, jer ovo su mi neke od jedna od najljepših metoda, bar meni. Neću se truditi da bilo koju drugu metodu radim, sem metodu drvenom olovkom i bojicama, i to je to. Jednog dana želja mu je da napravi izložbu svojih radova u Bijeljini, a do tada će vrijedno raditi crteže za svoju dušu, prijatelje, ali i kupce kojih ima sve više.